Dobar vam dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Metropola. Moja današnja gošća je Ivana Alilović, direktorica turističke zajednice Zagrebačke županije. Dobar vam dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i hvala još jedan puta na pozivu. Evo za početak možemo krenuti sa izvrsnim rezultatima vaše prošle godine. Zapravo izvrsnim turističkim rezultatima koje ste ostvarili kao Zagrebačka županija po broju dolazaka, noćenja, Možete li nam nešto više ispričati o tome? Evo, Zagrebačka županija, odnosno zeleni prsten oko grada Zagreba, bilježi za prošlu godinu veći broj dolazaka na tisuće 2020. godine, što je bilo vjerojatno i očekivano, ali u ovim pandemijskim vremenima vrlo je teško projecirati aktivnosti. E, ovo bi, ja bih rekla, bio trud naših svih turističkih djelatnika, svih oni koji se nalaze u ovom horizontalnom sektoru od ugostitelja, od naših turističkih djelatnika koji se nalaze na svim drugim granama, mi smo znači pokrenuli jednu priču koja je pokazala da ipak možemo ojačati naš sektor i da će nam rezultati, hvala Bogu, biti dobri. Evo, uspjeli smo u tome izaći na jedan kraj godine sa dobrom statistikom, povećanim brojem dolazaka turista za prethodni period, a među kojim gradovima se ističu posebno Velika Gorica i Jastrebarsko, moram reći. E, zašto baš Velika Gorica i Jastrebarsko? E, na tom području imamo povećan broj otvaranja novih objekata. E, znači mjera koju je potaknula Zagrebačka županija prošle godine sa sufinanciranjem e, smještenih jedinica na području Zagrebačke županije u svrhu promicanja turizma u iznosu od milijun kuna pokazale se kao efikasna. Imamo veći broj novotvorenih objekata, što znači broj veći smještenih kapaciteta, a naravno po tome možemo onda mjeriti veći broj dolazaka naših turista, koji su pokazali da nam je naša turistička ponuda interesantna i zanimljiva za njihov boravak. Evo, možete nam zapravo reći sve manifestacije možda koje su se događale tijekom jeseni, vaše via vino, via note, možda i to zapravo potaknulo turiste da dođu i zapravo posjete te pojedine gradove i mjesta Zagrebačke županije. Bilo je vrlo teško planirati manifestacije u proteklom periodu, pa je naravno i u budućem periodu zbog cijelokupne pandemijske slike ali e, uspjeli smo održati manifestacije koje su po nama bile ključne za promociju vinskog sektora, odnosno spajanja vina i turizma. Evo kao što ste spomenuli, e, manifestacija poput Via vino, koja sadrži manifestacije Via kino, koje smo projecirali Jamesa Bonda u vinogradu na Plešivici, Via note e, sa jednom pričom e, glazbenika u zelinskim e, vinogradima i poticanja e, da se spoji nešto nespojivo i stvaranja nove slike o Zagrebačkoj županiji i sticanja, ja bih rekla, atributa i onih najvećih elemenata vidljivosti je bilo na nama u jednom periodu koji je bio jako težak. No, istaknuo bi također manifestacije koje su već dugi niz godina ovdje, a provode se na području lokalnih turističkih zajednica. Svakako moram istaknuti manifestaciju u Bočijadu, koja je u Ivanić gradu pokazala veliki broj zainteresiranih i posebna je organizacija bila pod znači, posebnim uvjetima, jako teškima, ali smo uspjeli promovirati e, najbolje od Ivanića, grada, Crno-Zlato, e, Bučijadu, e, Kremšnjete odbuće, posebne proizvode, spojili smo ugostitelje e, sa ovom cijelokupnom ponudom naše kraja i mislim da je ona jedna jača manifestacija koja je bila. Iza nas su adventi koji su bili teško održani, ali smo mi kao mali gradovi u kojima je možda mirniji život, ljepši život, sigurniji život pokazali se kao jedna dobra adventska priča, drugačija i vjerujem da će u 2022. ona biti još veća. Kako je bilo zapravo sve to organizirati? Rekli ste i sami, bilo je izazovno i definitivno trebali ste paziti na sve te epidemiološke mjere. Kako je bilo vama koji ste to zapravo sve radili i organizirali? Pa rekla bih možda da je bilo stresno, ali e, mi se moramo prilagođavati novim situacijama i na tome se onda vidi koliko se mogu uspješno odraditi manifestacije. Tu naravno moram istaknuti posebnu priču Samoborskog adventa, jednako tako Velikogoričkog proznica u Velikoj Gorici. Sveta nedelja je imala prekrasno klizalište koje je zainteresiralo mnoge male i velike sudionike na tom dijelu. Nastojimo biti drugačiji od drugih. Moramo se pokazati koja je jedna destinacija koja je sigurna, drugačija i održiva. Vratimo se sada na ovo via vino, via kino. Čuli smo James Bond u Vinogradu, nešto novo. Posjetitelji su mogli pijuckati vino i gledati novi film koji je tek izašao u kina. Kako su ljudi reagirali na to? A znamo i da je bio neki piknik u Vinogradu isto tako održan, jer je to isto neka definitivno posebna stvar i posebna manifestacija. Mi smo destinacija koja se ipak može prezentirati kao jedna butik destinacija, baš sa konkretnom aktivnošću via kino i vinogradima, kinima, pričama gdje možemo kušati autohtonu hranu jer u vinogradarskoj kući Braje u isto vrijeme se pripremala njihova gastronomska ponuda koja je izazivala velike, ja bih rekla, traženja još. Svi oni koji su bili na Via Kino pitali su kada će biti ponovo. Mi ćemo u ovoj godini se potruditi takvu jednu manifestaciju održati sigurno na Plešivici i na ostalim dijelovima naše Zagrebačke županije, jer mi smo ipak dio bregovite Hrvatske, vinorodne Hrvatske i moramo potaknuti vaše, naše vinare na jednu drugačiju priču. Posebni ste po vinskim cestama, posebni ste po gastronomiji kakve su to posebnosti i zapravo te neke gastronomske zagrebačke županije i koje su vaše ljepote okusa pa u zagrebačkoj županiji se od uvijek dobro kuha svi znamo da kada ne znamo kamo ćemo na ručak većina zagrebačana odlazi u predivan samobor i tamo kuša slastice gastronomske delicije našega kraja u proteklom periodu mi smo promovirali onaj tradicionalni dio naše priče odnosno nematerijalnu kulturnu baštinu koju možete jesti. Jer ako imamo rudarsku greblicu koja je zaštićena na evropskoj razini, tome još možemo dodati samoborsku kremišnitu, češnjovku koje su zaštićene na razini Republike Hrvatske, a s druge strane i vrbovečka pera u tom dijelu, štrukle koje se nalaze u cijelom dijelu kontinentalne Hrvatske, a evo u Zagrebačkoj županiji su poznate štrukle sa cr crnim tartufom iz Turopolja, mislim da smo posebni drugačiji da njegujemo jednu tradiciju naši ugostitelji ulažu u takve aktivnosti oni se trude i educirati i mi kao turistička zajednica u narednom periodu planiramo nove edukacije što se tiču i ugostitelja i takvih nekih novih priča spajanje tradicije i moderne kuhinje baš kako bi spojili tradiciju modernu kuhinju ali i promovirali vaše restorane Sada građani i posjetitelji Zagrebačke županije najbolje restorane i najbolje je, najbolja jela Zagrebačke županije mogu pronaći u jedinstvenom vodiču koji ste napravili u suradnji sa Gradom Zagrebom. O čemu je točno riječ? E, mi smo počašćeni što smo e, sudjelovali u prvom, to moram istaknuti, vodiču Goemi Loa za zagreb i Zagrebačku županiju u kojem se nalazi naših 25 restorana i Zagrebačke županije a 75 se nalazi iz grada zagreba na inicijativu turističke zajednice grada zagreba i direktorice Martine Binenfeld jednako tako je Miloa, mi smo u ovu priču se uključili sa jednom intencijom podizanja kvalitete naše ugostiteljske ponude i upoznavanja cjelokupnog građanstva koliko lijepih krasnih restorana imamo na našem području i ocjene koje možete iz jednog jedinstvenog vodiča pronaći i vidjeti odabrati što je za, vaš najbo, za vas najbolje. Među njima se nalazi, kao što sam rekla, 25 restorana. Oni su bili odabrani temeljem uh, posjeta Gojemilovih uh, posjetitelja i na temelju toga mi smo eto jako sretni promocija će slijediti u narednom periodu a o tome ćemo se informirati na vrijeme. E, je li vodič već dostupan građanima i mogu li ga kupiti? Evo vodič će nakon 15. velja će biti dostupan svima. E, kada smo se bacili na onaj dio priče uh -huh. o turopoljskom tartufu i o njegovim ljepotama, potpisali ste nedavno i ugovor o financiranju za projekt izgradnje nove poučne staze turopoljskog tartufa. Kakav je to ugovor potpisan i o čemu je točno riječ? Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Republike Hrvatske prepoznalo je i naše potencijale u promociji crnog turopoljskog tartufa na području Zagrebačke županije i na temelju prijave koju smo podnijeli kao turistička zajednica e, dobili smo sredstva od nacionalne znači, institucije i dobili podršku i nekakav novi zamašnjak moram reći za stvaranje e, poučne staze tartufa na području turopoljskog luga. Želja nam je sve one posjetitelje koje se odluče otići u jednu detoksikaciju na područje Turopoljskog luga, a naravno i u šetnju njime, ipak educirati da na ovom području postoji jedno crno blago ispod zemlje. Naravno, za njega morate imati educiranog psa, ali eto, zašto ne saznati koliko toga se nalazi na našem području? kada će ta staza biti na neki način realizirana? Evo, očekujemo kada se malo primiri ovaj zimski period da ćemo stazu promovirati u ožiku tijekom tog perioda pa ćemo vas informirati. Veselimo se tome, to nam je jedna nova priča koju želimo promovirati jer stvaramo edukaciju. Ljudi moramo osvijestiti o ljepotama i blagu kojeg imamo na našem području. Vi imate definitivno na vašem području puno tih dobrih i posebnih stvari, a sada ste napravili i jednu novu i jedinstvenu stvar, neke narukvice sa podgutnicom, simbolom zapravo turopolja, pa možete li nam ispričati nešto o narukvicama i kako je zapravo došlo do ideje da jedna podgutnica, taj simbol turopolja, bude na narukvici? Unatrag dvije pol godine od kad sam na poziciji direktorice turističke zajednice Zagrebačke županije, a naravno i kao stanovnica grada Velike Gorice, uočila sam nedostatak na području cijele, pa ja bih rekla Zagrebačke županije, pa i na šire, nedostatak suvenira koji prati trendove i kao žena i kao majka i kao netko tko voli se kititi. Volimo svi takav jedan dio. E, uvijek sam težila da istražimo nešto novo. Ova suradnja je nastala u šestom mjesecu prošle godine i mi smo započeli jednu priču pripreme e, naše kulturne baštine u modernom ruhu. E, I u suradnji sa gradom Velikom, Velikom Goricom dobili smo jednu potporu e, stvaranju nove e, suvenirske priče. Ovo je, ja bih rekla, možda branding turopolja grada Velike Gorice kroz podgutnicu preteče kravate koji može poslužiti za stvaranje novog identiteta jer smatram kako naše mikrodestinacije moraju imati jednu prepoznatljivost. Mi je imamo, samo što možda nije bila prepoznata u proteklom periodu adekvatno kako bi trebala biti i napravili smo eto, jednu prekrasnu suradnju sa hrvatskom firmom Barboleta. E, osmislili smo dva suvenira, podgutnicu i poculicu. E, ovjekovječili smo nematerijalnu kulturnu baštinu Turopolja u jednom modernom formatu sa željom da nove generacije i mladi e, znaju o čemu se radi, jer na svakoj podgutnici i narukvici barboleti piše ona priča o tome kako je nastala, tko je nosio i zašto postoji takva baš Narukvica, namijenjena turopoljskoj baštini koju moramo njegovati i promovirati i dalje. U duhu toga, radit ćemo naravno i dalje na stvaranju identiteta i drugih destinacija Zagrebačke županije. Evo radimo na nekim novim pričama koje ćemo vam otkriti kasnije. Zapravo te narukvice će biti i turistima neki, ostavit će neko značenje na taj dio koji su posjetili, a definitivno će biti autohtona, autohtoni simbol na toj narukvici. Pa gdje turisti, svi posjetitelji tog kraja mogu kupiti narukvicu i je li zapravo ona se dobro prodaje već sad? Da, imamo izvrsne rezultate prodaje prodaje se u tvrtci Barboleta, a možete je kupiti također isto i na Glovu u četiri destinacije na području grada Zagreba, a jednako tako i na području Osijeka, Splita i Rijeke. Napravili smo je dostupnom diljem Hrvatske za sve oni koji voli Turopolje ili su bili tamo ili je njegovega u duši, ali želja nam je bila da imamo jedan univerzalni suvenir naravno i u muzeju Turopolja u gradu Velikoj Gorici se može kupiti ova prekrasna narukvica i Vez... posjetiti muzej. Definitivno, da. definitivno, to je dobar poziv Kako za je? posjet i muzeju a i da se kupi vaš jedinstveni suvenir. Da. kad smo kod toga kod narukvica samih mm -hmm. napravili ste jednu humanitarnu akciju vezanu uz narukvice. Svakako u mjesecu prosincu nama srce malo jače kuca svima i nastojali smo pomoći jednoj prekrasnoj mladoj djevojci koja je nastradala u prometnoj nesreći na području grada velike gorice i mladoj josipi smo pokušali prodajom narukvica preko jedne udruge napraviti humanitarnu priču pomoć jednoj cijeloj obitelji koja jedan mladi život mora sada podići iznova e, mislim da su ovo stvari koje bi trebali raditi, svi mi pona osob volontirati i davati jednu e, dušu sebe prema drugima, a naravno osobito mladim ljudima koji su u nevalji. E, jeste li uspjeli sakupiti sredstva? Jesmo, uspjeli smo sakupiti, donirali smo narukvice kao turistička zajednica i sve narukvice su se prodale u roku od tri dana. Bome, svaka ja. vam čast. Stvarno, ja. veliko srce. Trenutno, to je u sklopu Expo Dubaja, našao se jedan turistički simbol vaše županije. Želite li nam otkriti što je iza toga? Vjerojatno će gledatelji već znati da je naša priča Podgutnice krenula na brandiranje našeg Turopolja. Kada smo planirali strateške aktivnosti koje ćemo raditi, kada smo znali kako će se na Dubai Expo promovirati određeni suvenir naše kraja, nama je bila želja zaokružiti jednu priču jer moramo stvarati proizvod od početka prema gore i naravno na Dubai Expo mi smo dobili ipak jedan zamašnjak da naša podgutnica ipak je nešto posebno naše a svjetsko, drugačije jer kravata je potekla od Hrvata i ja bih rekla iz Toropolja. E, možete li nam reći koliko zapravo to vama znači to što se vaš suvenir nalazi tamo? Pa naravno, to nama daje ipak jedno priznanje da sve što radimo, radimo kvalitetno i sa trudom, a radit ćemo ga tako i dalje. E, kada smo već kod tih velikih stvari, velikih planova, ispred nas je poznati fašnik, zapravo ti karnevali, maškare, sve ono čemu se djeca vesele. Hoće li se mali zagrebčani i svi posjetitelji zapravo zagrebačke županije i svih ostalih dijelova lijepe naše veseliti i ove godine na vašim poznatim fašnicima u Samoboru? Najpoznatiji samoborski fašnik ove godine će se odvijati. U posebnim epidemiološkim uvjetima svi čekujemo koje mjere će se mijenjati i u sklopu toga će se naravno prilagođavati i događanja na našem fašniku, ali pro, prošetati divnim samoborom koji će sigurno biti i ukrašen u duhu Fašničke republike. Možete kušati naravno i krafne sa našeg kraja, potaknite naše ugostitelje, naše proizvođače autohtonih proizvoda, i podržite malo gospodarstvo. Naši gradovi vas iščekuju, a naravno fašnik će se odvijati u gradu Velikoj Gorici, koji će naravno biti isto pod epidemiološkim mjerama. Kada kažemo fašnik, samoborski fašnik, to je za sve nekako posebno. Kako vi gledate na taj fašnik i kako vi definitivno ono osjećate taj fašnik zajedno sa gradom Samoborom? Pa masku možemo staviti uvijek, jel tako? A ajmo je staviti onda u ovom posebnom periodu i proveseliti se koliko možemo pod epidemiološkim mjerama. Jer mislim da nam je svima potrebno malo veselja i malo, pa bih rekla, ljepšeg duha kako bi mogli se pripremiti za iduću godinu. Kada će početi samoborski fašnik? 18. veljače će, će pokrenuti se sve aktivnosti što se tiču početka samoborskog fašnika i možemo iščekivati mnogo toga lijepoga i veselog za vrijeme poklada. E, rekli ste krafne krafne su zapravo specifične za fašnik e, zagrebačka županija definitivno ima isto fine krafne koje posjetitelji također jako puno e, zapravo kupuju i jedu u vrijeme fašnika naravno e, na društvenim mrežama naše turističke zajednice u ovom periodu osmislili smo jednu nagradnu igru koja će krenuti uskoro za najbolju masku nagrađivat ćemo one koji će dobiti naše krafne sa Zagrebačke županije prema destinaciji gdje ćemo odrediti odvijanje nagradne igre. Naravno, to će biti Samobor i Velika Gorica. E, koji je fašnik posjećeniji, u Samoboru ili Velikoj Gorici? Pa teško, se, teško je reći, mislim da je Samoborski fašnik dugovječniji, možda prepoznatljiviji po tome svemu, ali nemojmo nemoj zanemariti Velikogorički. E, Trajaće samo jedan dan? a trajaće dolje. <laughs> e, to je definitivno Tako. bitno za sve. A hoće li biti nekih većih događanja, kako se je znalo biti dječjih zborova, koncerata, hoće li to sve biti u sklopu? E, biće organizirane, organizirane događanja u, sklodu, u, sklopu epidemioloških mjera. Biće vrlo teško, ja bih rekla, možda nešto projecirati kako će se odvijeti, ali naravno za naše najmlađe bit će sadržaja. Što još planirate u ovoj godini, imate li kakve planove, osim svega ovoga lijepog što smo nabrojali? Ova godina će biti u duhu promocije standarda kvalitete ugostitelja Zagrebačkog kraja. Planiramo mnoštvo aktivnosti koje se tiču, naravno što smo spomenuli, via vino, via kino, promocije naših vinara, a naravno i promocije naših tradicionalnih jela, promocije turopoljske svinje. Imamo jednu suradnju koja se tiče Baltazara Krčelića veleučilište, i u narednom periodu educirat ćemo o dodatnim sadržajima i blagodatima kako iskoristiti tropoljsku svinju na sto načina naše ugostitelje Zagrebačke županije. E, što bi rekli svim našim gledateljima, zašto da dođu, probaju se i vide ljepote zapravo Zagrebačke županije i zašto je vaša županija zapravo hit destinacija za sve? Mi se trudimo biti dobri domaćini. Svi oni koji dođu u Zagrebačku županiju dožive naše domaćinstvo, kušaju gastronomiju, popiju čašicu divnog vina, pratit će se ponovo. Ja vam želim da realizirate sve ove projekte i sve ovo što smo nabrojali kroz ovih proteklih minuta emisije i želim vam stvarno svu sreću u daljnjem radu. Ovo je bilo sve za danas, došli smo do kraja, ali sigurno se vidimo opet. Hvala vam puno na pozivu. Evo i nadamo se boljem epidemiološkoj situaciji i naravno da naš samoborski fašnik i velikogorički se održe u najboljem mogućem načinu. Sretno vam i hvala. Hvala vama. A hvala i vama, dragi gledatelji. Bila je ovo još jedna emisija Metropola. Sljedeći susret zakazujem za tjedan dana, a do tad srdačan pozdrav.